Hrvatska nogometna televizija je drugu godinu u nizu osvojila nagradu Hrvatskog zbora sportskih novinara. Doduše, ovoga puta se ne radi o kolektivnom, već o individualnom priznanju. Nagradu za najbolji televizijski prilog godine dobio je Ivan Ljubić za svoju sportsko-povijesnu priču iz Varšave. Ista je snimljena na dan utakmice Legija Dinamo, te gledatelje u potpunosti približila super važnom dvoboju kvalifikacijama za Ligu prvaka. Drago mi je da drugu godinu u nizu Hrvatska nogometna televizija nosi nagradu. Prošle godine kolektivno, ove godine individualno u konkurenciji za koju znam pouzdano da je bila oštra i u kojoj si i ti sam bio, Mateo, tako da eto, možda još i slađe uzeti ovu nagradu. Šalu na stranu, drago mi je zbog naših snimatelja, montažera, cjelokupnog kolektiva i ponosan sam na ovo priznanje i htio bih se ovom prilikom zahvaliti svima sa Hrvatske nogometne televizije i dakako Hrvatskom zboru sportskih novinara. Došlo je do fuzije svega živoga, pa ništa iz samog obrazovanja koje posjedujem i koje sam stekao, a iz inspiracije jer Varšava je impresivan grad, sama utakmica je bila izuzetno važna i pod dosta kompliciranim okolnostima i snimatelj Domagoj Slamnik, naš montažer i snimatelj i eto ja smo uspjeli napraviti solidan posao i uvesti gledatelje Hrvatske nogometne televizije na kvalitetan način u još jednu značajnu Dinamovu europsku pobjedu. Od ostalih laureata treba svakako istaknuti nagradu za pres službu koja je otišla u ruke Marija Mihića iz NK Osijeka, dok je komentator HRT-a Stjepan Balog dobio priznanje za televizijski projekt godine. Ivanovu reportažu iz Varšave vrijedi pogledati još jednom. Upravo sintagma duže staze sugerira da je sezona jako mlada, a primjetno je da su putovanja sve kraća iz pretkola u pretkolo. S Franje Tuđmana na Frederika Chopina stiže se za sat i 15 minuta leta. Prvi je to i samim time povijesni dolazak Dinama u poljsku prijestolnicu Varšavu. Bez obzira gdje se nalazite u Varšavi, ukoliko letite iznad Varšave, ukoliko upišete u Google pojam Varšava, uvijek će vam jedan od prvih rezultata biti ova velebna građevina koja se nalazi iza mojih leđa. Naime, riječ je o palači kulture i znanosti, zgradi koju je sovjetski diktator Stalin poklonio poljskoj naciji 1955. godine. I zanimljivo, do danas je ona ostala i sjeme razdora među stanovnicima ovog poljskog grada, ove poljske prijestolnice. A kada govorimo o njoj, svi ističu da je najljepši dio godine za posjet u Varšavi upravo mjesec kolovoz. Kolovoz u Varšavi općenito u Poljskoj nije toliko okrutan kao kod nas i tu primarno mislimo na temperature. Mjesec je to u kojem stanovnici glavnog grada Poljske evociraju uspomene na najteže dane u svojoj povijesti. Nacisti su držali Varšavu u vrtlogu holokausta i terora, a kada to više nisu mogli činiti, sravnili su sa zemljom 85% grada na rijeci Visli. Koliko je poljska prijestolnica tih ratnih godina propatila, najbolje ilustrira činjenica da se u njoj danas nalazi najveće groblje u Europi. Ali priča o Varšavi priča je o gradu koji je pobijedio smrt i ustao iz pepela. Sa svojih milijun stanovnika više od Zagreba predstavlja sve najbolje što možete pronaći u Poljskoj. Čista i uredna, atraktivna i danju i noću, razvijena, premrežena najmodernijim metrom s više od 30 muzeja i nebrojeno mnogo parkova. Dinamičan metropolis trenutno s vrlo malim brojem novooboljelih od COVID-19. Brojke su sada već tjednima u konstantnom padu, a nerijetko su i dvocifrene na razini čitave Poljske. Poljska je na glasu kao vrlo povoljna, što prevedeno na osnovne fiziološke potrebe čovjeka znači da su cijene hrane i pića pristupačnije nego kod nas. U kombinaciji s bogatom ponudom apartmanskog i hotelskog smještaja nije čudo da je u gradu trenutno mnogo turista željnih potrošiti što je moguće više zlota. Između ostalih u gostima je Dinamova delegacija. Ispred hotela dežuraju jake snage sigurnosti, ali neumorna skupina nogometnih fanatika, točnije kolekcionara. Strpljivo su čekali cijeli dan ispred hotela, a među njima je bio i 20-godišnji Mikolaj. Mladić potpuno zaluđen Dinamom. Nije mu bio problem putovati 5 sati do Varšave i kampirati cijeli dan pred hotelom. Iz kluba su to prepoznali, pa je ovaj mladi Poljak za nagradu dobio dres. Ja sam navijač Dinama iz Poljske. Sam putovati do Varšave na utakmicu Dinama. Da, tu gledati sve nogometaše iz Dinama i da. Tko ti je najdraži igrač, koga si posebno došao vidjeti?
Moj najdraži igrač je Joško, da, je Joško Gvardiol. On nije u Zagrebu, on je u Lipsku sada, ali on je super, ja volim, on je moj mali prijatelj, da, ja imam njegovu majicu i on je super, super igrač. On je moj najbolji igrač. Također ja volim Lovro. Lovro Majer je također super. Ne znam, Bruno također je super. Puno. Ajmo Dinamo, ajmo. Svaka pomoć dobro dođe, pa makar bila i kap u moru domaćih navijača. Često nisu imali momčad za najviši europski rang, ali su zato na nogometnoj karti starog kontinenta navijači Legije postali prepoznatljivi po spektakularnim koreografijama i još nekim izvannastavnim aktivnostima. Nije ih bilo teško primijetiti na krovu iznad sjeverne tribine stadiona. Paralelno sa završnim pripremama nogometaša Dinama na travnjaku, oni su nešto kuhali na krovu. A da bi se popeo na krov, moraš imati krov, a stadion Legije ima sve što jedan modern stadion treba imati. Nalazimo se na stadionu maršala Jozefa Pilsudskog u Varšavi. Ovo je drugi najveći stadion u Poljskoj prijestolnici. Naime, Varšava ima i nacionalni stadion gdje svoje utakmice najčešće odigrava poljska nogometna reprezentacija. Vlada veliki interes za ovaj susret Legije i Dinama. Na ovom travnjaku iza mojih leđa sutra pada odluka o putniku u play-off Lige prvaka. Pred hrvatskim prvakom stoji još jedan veliki izazov na europskoj sceni. Ako je suditi po atmosferi s posljednjeg treninga, Dinamo je spreman ako treba ući u rovove s Legijom. Iz Varšave za Hrvatsku nogometnu televiziju, Dominik Slamnik i Ivan Ljubić.